I treća tema, dnevno politička tema koja nas je sada sve odjednom iznenadila, zadesila, pod navodnicima naravno, tema HEP-a i otkupa plina. Govorili smo prije 2, 3 i 4 mjeseca da će HEP završiti s propašću, da je zadužen. Davno prije smo to govorili, prije onih 700 milijuna eura obveznica, odnosno jamstva za kredite koje je HEP podignio, a vlada mu ih je dala. Govorili smo davno prije da cijelo vrijeme u Hrvatskoj na jednom mikroplanu imamo situaciju da HERA diktira cijene toplinske energije i tvrtke svjesno odvodi u gubitak, jer tvrtke kupuju plin po puno skupljoj cijeni nego što ih HERA dozvoljava da prodaju. I cijelo vrijeme to nije za mnoge bila tema. Sad je odjednom to postala tema. Hvala Bogu da je. Slušao sam dobro zastupnika Troskota koji je lijepo na jednoj visokoj razini izneo suštinu tog problema i svaka mu čast na tome, gdje je sasvim realno iznio suštinu problema. Suština problema je da država je loš gospodar, da država treba upravljati tvrtkama, onda bi Jugoslavija i dan danas živjela. To se pokazalo kao propao model, jer jednostavno ljudi koji su u biznisu, koji su plaćeni za te stvari, imaju puno veće novce, puno veća znanja i puno veću razinu angažiranosti na svaku od tih tema da bi im bilo ko u državnom sustavu mogao parirati. Međutim, s druge strane, ono što zaboravljamo, prošle godine, naravno, tko se sad sjeća prošle godine, cijena plina je letjela u nebo i svi smo se pitali kako ćemo preživjeti i kao kućanstva, i kao gradovi, i kao općine, i kao država. Tada smo se svi zalagali za intervenciju države i ona je bila dobrodošla u onom trenutku. Nažalost, u ovom slučaju, po ko zna koji put država je zakazala. Kad je trebalo reagirati i ukinuti s obzirom na cijene plina na tržištu i ukinuti te zaštićene cijene, država, odnosno vlada Republike Hrvatske, je zaspala i mislim da je vrlo, vrlo jasno tko je ovdje glavni i odgovorni krivac. Zašto sam pohvalio kolegu Troskota? Zato što Domovinski pokret svako od ovih tema pokušava prići maksimalno objektivno i vodeći računa o svim segmentima društva. Jer kad sam njega pohvalio, znao sam koga neću pohvaliti. A neću pohvaliti kolegu Grmoju, kolegu Raspudića, koji su ponovno, na osnovu poluinformacija, iskoristili ovaj trenutak da pokušaju unaprijed opravdati svoje buduće korake i svoju koaliciju sa strankama ljevice. Pa su pokušavali u nekoj nemogućoj situaciji povezati određene tvrtke u državi, prvo sa HDZ-om i vjerojatno su i povezane, to nek utvrđuju, ali onda na to i u to uvesti i Domovinski pokret. I sad, ukoliko se ispostavi da, primjerice, kolega Grmoja što je govorio da je PPD 60% kupovao plin na rasprodaji, tako ću reći, od HEP-a, što će biti ukoliko se pokaže da to nije istina? Opet će cvilit, opet će plakat, opet će strepit, hoće imati sudske tužbe i opet će mu svi biti krivi. Zato što se vodi politika, takvi ljudi vode politiku bez argumenata, na temelju poluinformacija, samo da oni budu prvi koji će to objaviti. E onda kad se ispostavi da to nije tako, onda su svi krivi i onda su svi mogući umreženi. Dakle, Domovinski pokret, da još jednom i s tim ću i završiti, bude jasan. Što se tiče PPD-a, rekli smo u to i ja i kolega Spajić odavdje, ukoliko iole kao za svaku tvrtku ima nešto što je mimo zakona, rekli smo dajte dokaze, otićemo s vama na odvjetništvo i predati taj slučaj i neka se sudi kako se treba svima suditi. Međutim, napadati bilo koga na način kako to rade neki akteri ovdje u Saboru i u medijima, to nek njima služi na čast, Domovinski pokret u tome neće sudjelovati, što ne znači ni u jednoj milisekundi da branimo takve radnje. Međutim, da se napada i cipelari bez argumenata, apsolutno nismo
da se tako tretira bilo tko